Grmlje koje cvate zimi. Da, ima i toga. Ovo je jedan od zanimljivih grmova koji cvate krajem godine, znači studeni, prosinac i početak iduće godine, siječanj. Ovo je Mahonija intermedia wintersun, znači kultivar koji cvate preko zime. Sad je sredina 11. mjeseca i vidite da je počela otvarati cvjetove i to iznutra prema van. Ima prekrasne kožaste, na vrhovima oštre tamnozelene listove. Cvast će sad cijelu zimu i tu je za oprašivače koji će se pojaviti, možda probuditi za nekih toplijih dana. A ono što je zanimljivo, nakon cvatnje ovdje se razvijaju i zanimljive plave bobice koje me jako zanima zapravo da li su jestive. Znam da su bobice klasične mahonije jestive, one mahonije koje inače cvate na proljeće. Ali ovo je baš neki posebni kultivar i koliko god me to mami, baš izgledaju sočno te bobice, nisam još probala. Pa ako znate, evo, molila bih da svakako podijelite sa mnom. A u svakom slučaju, evo, voli polusjenu. Kod mene je na jednom rubu šumskog vrta u laganoj polusjeni, očigledno je fenomenalno pašar. Pogledajte kak je lijepa, baš se razrasla tijekom godina. Prekrasna, zelena u zimi, rascvjetana u zimi i bobice na proljeće. Znači super i za bioraznolikost, ako ne jedem ja, možda barem ptice jedu. Evo. I naravno, eto, prekrasna. Tako da, topla preporuka za sve koji želite unijeti malo žive boje na vaše imanje, u vaše vrtove i preko zime. Pozdrav iz Biovrta.